jedna humanost i solidarnost na dijelu za svakog našeg čovjeka u gradu Novom Sadu, u našoj Vojvodini, u našoj otadžbini Srbiji, bez obzira na vjersku, rasnu, nacionalnu pripadnost, to je kap spasa za svakog našeg čovjeka. Ovdje se odazvali naši simpatizeri, naši aktivisti, naši članovi, naši prijatelji. Nadamo se preko 200 učesnika koji će danas da iskažu humanost na djelu. Moto našeg sindikata je uvijek za narod, uvijek uz narod. Pošto imamo sa narodnim pokretom Drina Dunav Dinara već izvjesni period saradnju, tako da smo se priključili ovoj humanitarnoj akciji.